artists. Thank you. Što je to ljubav? Upitajmo se. Ja mislim da je to ljestvica od 1 do 5000. A na prvom mjestu je poezija. A pjesma ide ovako. U krajnjem uglu svoje dnevne sobe, gdje ne može doprijeti nepoznati pogled, krije štanku fasciklu s natpisom Intima. Da, to su pjesme nikad objavljene, napisane zbog voljene žene, a na njima natpisi su stari. Već odavno nema novih stvari. Znam, trebao bih ispasti gospodin, ali reći ću kao pravi seljak iz Dubrave. Ko te kara, nek ti piše pjesme. Veliki majstor poeta Elvis Žigurtović.